Recite nam što vama znači suradnja sa kolegama, vježbavajte s njima, a vi ste se tek nedavno okupili cijela šestorka, ako se ne varam. Tako, dvije godine smo imali pauzu, bili smo 4 aviona, nažalost takve su stvari, to se događa. Rotacije su inače učestale i uobičajene za druge timove i to nije ništa neobično. Napokon smo sa šestorka, uspjeli smo odraditi taj dio, suradnja sa ovakvim jednim profesionalnim i dugogodišnjim, odnosno timom sa dugom tradicijom je velika, velika stvarna i mi smo, benefit je ogroman.